Danas planiramo put od Zagreba, Zagrebačkog kolodvora autobusnog do Pule amfiteatra. Zato ćemo koristiti jednu, odnosno dvije interaktivne karte. Googleova karta je najpoznatija od svih, a druga će biti Hakova interaktivna mapa. Pa krenimo pronaći Googleove aplikacije i biramo karte. Kad se karta otvori, gore lijevo ćemo napisati naše polazište, a to će biti autobusni kolodvor u Zagrebu. Malo pričekamo da nam karta Googleova pronađe naše mjesto. Možemo ukloniti rezultat i sa desnim klikom otvorit će se izbornik gdje ćemo odabrati upute odavde. Odaberimo. Dobili smo polazišnu točku koja je označena sa kružićem. Sad je potrebno i naše odredište napisati, pa možemo probati napisati Pula i dodati amfiteatar da vidimo hoće li to Googleova karta pronaći. Čini se da je pronašla, ruta je već i zacrtana, izračunata. Sad moramo samo zoomirati kartu da vidimo je li to baš to odredište koje nam odgovara. Evo, čini se da je, to je amfiteatar. Došli smo na pravu adresu. Inače to možemo i sami postaviti opet desnim klikom. Otvorit će se izbornik i biramo upute do ovdje. Ponovno se događa izračun. Kad odzoomiramo možemo i vidjeti koje su na predložene rute, ima ih nekoliko. Eto, jedna ruta je ako idemo osobnim automobilom. Također postoji i ruta ako se krećemo javnim prijevozom, odnosno autobusom. To je ova zelena crta. Treba će nam nešto više vremena. No, mi ćemo ipak planirati naš put sa automobilom. I postoji još jedna opcija preko Slovenije koja također izgleda dosta brzo ako putujemo automobilom. Vratimo se na onu prvu opciju osobnog automobila preko Hrvatske. Dakle, imamo izračunato vrijeme i kilometražu. To nam pokazuje Googleova mapa, ali nam ne pokazuje troškova putovanja. Za to ćemo koristiti Hakovu interaktivnu kartu, pa to napišemo u Googleovu tražilicu. Hak interaktivna karta, zove se Hak Map. Ovo je modernija verzija, prije postojala jedna starija. Zatvorimo sve prijedloge i reklame, potvrdimo ono što moramo potvrditi. Ponovno tražimo polazišnu točku, a to će biti autobusni kolodvor u Zagrebu. Pa idemo to probati i napisati. Eto, autobusni kolodvor, imamo više rezultata, mi sad samo moramo pronaći onaj koji baš nama odgovara, onaj u Hrvatskoj, u Zagrebu. Odaberemo iz ponuđenog i provjerimo jesmo li došli na pravo mjesto. Sad vidimo da smo blizu, ali idemo malo detaljnije odrediti naše polazište. Ovdje lijevim klikom treba kliknuti da se dobije neki skočni izbornik i onda iz njega birate polazišnu točku. Evo, lijevi klik, dodaj u rutu. I dodali smo naše polazište. Sad moramo i naše odredište upisati. To će biti Pula, u Hrvatskoj naravno. Evo ona druga. Ovdje potražimo amfiteatar, što ne bi trebalo biti teško. Malo zoomiramo. I eto ga, to je to. Malo ćemo se približiti i probat ćemo naći istu poziciju kao što je to na Googleovoj karti, naše odredište. Eto, to će biti na ovom križanju Istarska ulica. Vratimo se na Hakovu kartu, ponovno lijevi klik i kliknemo dodaj u rutu.
Čim smo to napravili, s desne strane nam se pojavljuje izračun, a istovremeno i možemo vidjeti planiranu rutu. Dakle, razlika u tome što ova Hakova karta ima jednu rutu, ali ju možemo dodatno sa nekim postavkama urediti. Ovdje imamo osim kilometraže i vremena i cijenu koliko će nas to koštati, ali ona opet ovisi o vrsti prijevoznog sredstva. Znači da li imamo automobil, autobus ili nešto drugo. Zato biramo postavke u obliku ovog kotačića i ovdje imamo nekoliko stvari za biranje. Kategorija automobila, odnosno vozila, nećemo se voziti na motoru ili sličnim prijevoznim sredstvima, već biramo automobil. Kad bi htjeli autobus, onda bi morali birati dolje niže. Osim toga, ovdje imamo i za biranje vrste goriva. Recimo da imamo jednog malog automobila koji je dizelaš, pa smo odabrali taj dizel i recimo da troši oko 5,5 litara dizela na 100 km. Evo, zaustavila sam na 5,6, može i to. Nekad je postojala i mogućnost biranja najkraće ili najbrže rute. Sad imamo na biranje, zapravo nemamo na biranje, već je određeno, pa to sad ne možemo odabrati. Idemo vidjeti što se dalje nudi. Ovdje možemo birati da se izbjegnu neke ceste, pa recimo ne želimo voziti neasfaltiranim cestama, to ćemo svakako uključiti. Možemo uključiti da ne želimo na ceste s naplatom, da pojeftinimo putovanje. Ili recimo autoceste da izbjegavamo. Mi smo odabrali ceste s naplatom. I sad kad smo sretni sa našim odabirom, kliknemo na ovaj planer koji se nalazi na ikonici ispod postavke. I sve je iznova izračunato. Kilometraža, vrijeme i troškovi putovanja, odnosno goriva i svega zajedno. Na taj način možete planirati sva putovanja unutar Hrvatske i precizno ćete dobiti podatke jer se cijene goriva ažuriraju i cestarina koje možda morate platiti. Osim rute ne bi bilo loše da imamo i nekakve snimke polazišnog i odredišnog mjesta, a za to nam pak opet koristi Googleova karta i ona mogućnost Street View. Street View se dobiva kad se ovaj narančasti čovječuljak sa lijevim klikom miša odvuče na mjesto gdje je prošlo vozilo za snimanje. To ćete vidjeti po plavim crtama koje se pojavljuju u tom trenutku. Otpustite čovječuljka i evo mi se nalazimo u Street View, okrenut ćemo se prema amfiteatru. Možemo namjestiti pogled i ako želimo to spremiti kao sliku, kliknemo na tipku Print Screen, nekad ima i naziv PRT SCR ili nešto slično tome. Otvorimo program bojanje i tu ćemo zalijepiti našu sličicu koju je Print Screen tipka zapamtila. Evo zalijepimo, slika se pojavljuje i sad ju možemo spremiti po volji pod određenim nazivom. Idemo na datoteka. Nešto se dogodilo, datoteka spremi kao PNG slika. Stavimo naslov, odaberemo gdje ćemo spremiti. Evo neka bude amfiteatar i kliknemo spremi. I eto, slika je gotova. Sada ćemo isto probati napraviti sa našim polazištem. Dakle, vraćamo se u Zagreb i probat ćemo napraviti snimku autobusnog kolodvora. Ponovno moramo zoomirati. Za te potrebe koristimo Googleovu kartu i pogled Street View. Uzmemo čovječuljka i prebacimo ga tamo gdje su plave crte, gdje možemo doći do tih snimaka. Okrenemo se prema autobusnom kolodvoru i ponovno sa tipkom Print Screen ćemo staviti sliku u memoriju i zalijepiti u programu bojanje.
Evo, lijepimo sliku iz memorije pomoću print screen tipke, spremimo u obliku PNG formata i dodamo naslov slici. Neka bude kolodvor. Potvrdimo spremi. I eto, sad imamo obje slike, još nam ostaje samo da ubacimo kartu čitavog putovanja sa prikazanom rutom na karti, odnosno mapi, i s desne strane da vidimo koje su bile postavke, dakle cijene, gorivo i sve ostalo.